Grad Pula COVID-19 naziv je nove službene Viber zajednice o aktualnostima vezanim uz koronavirus. S ciljem izravne i dvosmjerne komunikacije prema građanima, te što promptnijeg informiranja javnosti točnim i provjerenim podacima, Grad Pula pokrenuo je putem Viber aplikacije zajednicu Grad Pula COVID-19. Ovaj kanal, odabran jer većina građana svih godina, danas koristi pametne telefone za svakodnevno slanje poruka na raznim platformama i lako je dostupan svima za korištenje. Korisnici Viber zajednice tako će iz prve ruke moći dobiti najnovije informacije o trenutačnom razvoju situacije, zatim informacije vezane uz aktualne mjere koje se poduzimaju u borbi protiv epidemije koronavirusa na nacionalnoj i lokalnoj razini, kao i praktične savjete i upute za što sigurni svakodnevni život. Uz to, intencija je potaknuti i međusobnu interakciju korisnim informacijama. Na ove će se način osigurati brži protok informacija i savjeta o prevenciji i zaštiti od koronavirusa, posebice važnih za naše starije sugrađane i sve one koje spadaju u rizičnu skupinu. Isto tako, pokretanje Viber zajednice ima za cilj spriječiti širenje dezinformacija koje mogu imati negativan utjecaj na provođenje mjera zaštite od virusa. Grad Pula poziva sve građane Pula i okolice da se uključe u Viber zajednicu Grad Pula COVID-19. Poveznicu za Viber grupu možete pronaći na službenim stranicama Grada Pule.